Ponekad odlutam u mislima i pitam se, a ko sam ja? Čiji sam ja? Kako da se opredijelim ili deklarišem? Kako bi sebe mogao da dijelim ako me mnogi nisu o sebe dijelili? A onda se sjetim, da, ja sam sin i moje majke i mog oca, i moga doma, i mojih prijatelja, i moga trna, i buđaka, i centra, i mejdana, i borika, i šibova, i cijeloga grada. Kako da se ja deklarišem? Kada sam bio dječak, pa se sjetim buđaka i svi oni noći puni smijeha i zezanja u društvu mnogih mojih prijatelja sa kojima sam rastao i osobe koja nas često sve hranila, osoba koja je imala svoje 6 djece i čak mene sa njima počesto. Jer meni bilo mrsko ići kući kasno, pa sam dolazio kod njih da spavam, kao u svojoj kući, a ona je bila tako stroga, a tako dobra, tako drska, a tako poštena, tako slaba, a tako jaka. Ta dobra žena koja se nikada nije predavala, a ime joj je Dilfa. Kako da se opredijelim kad u neka luda vremena gdje se izgubila ljudskost, a zavladalo ludilo, a ja sam se krio po šibovima, a cijeli šibovi me sakrivali i hranili. Čak su i odjeću i donji veš mi davali. Dok je pokojni Bjelan, otac mog prijatelja Krstana, mi uvijek poželeo dobrodošlicu i nikada gladan bio nisam. I krluteve sestre, isto tako i mnoge komšije me hranile i kod njih sam spavao, iako i oni nisu tada imali. Bilo bi sramota kada ne bih spomenuo te dobre ljude. Bilo bi grehota lagati i ne reći ili napisati istinu. Kako da ja zaboravim i prijatelje iz Trna, buđaka ili cijeloga grada, sa kojima sam i dan i noć se družio, kod kojih sam i spavao i jeo i sa njima danonoćno bio. Kako da zaboravim mog Mimu, Dragana Vulina ili Sladenka zvanog Baju? Kako da zaboravim i Orlovca ili moju tetu Ranku i njenog divnog supruga, a već sada pokojnog? Kako da zaboravim i Branu Vulin i njenu čerku? Kako da zaboravim malu i sićešnu Jasnu Vulin koja je bila dijete sa najljepšim osmijehom? Ne mogu ja to da zaboravim, niti želim, a niti mogu. Kako da zaboravim mog Zorana i Slobu Mikića, te divne ljude i tada i danas? Kako da zaboravim u ta vremena, u vremena kada je zavladalo ludilo, mržnja, bol i patnja? U vremena kada neki ljudi izgubiše i nadu, i vjeru, i povjerenje? U vremena kada se svako bojao svakoga i osjećao nesigurnim? Ali uvijek su postojali ljudi. Isti oni ljudi koji bi sebe rizikovali radi drugih. Ljudi koji su u pravom smislu bili i ostali ljudi. Ne mogu da zaboravim ni biskupa Franju Komaricu, koji je davao humanitarnu pomoć mojoj majci i mom ocu u vremenima kada je kilogram krompira značilo bogatstvo. Ali on bi uvijek spremio paket hrane za moju majku i oca pa poslao pa našem komšiji Josip Golub da nam donese. Ne mogu zaboraviti ni pokojnog Savu iz Bife Batu, koji mi 1.000.000 puta dao kafu na Vresiju, starom zanatskom, a niti Braneta koji bi me sakrivao od policije i crvenog uteksovog kombija. Pa zar nije lijepo kada sam nakon 20 godina po prvi put se vratio nazad da posjetim mjesto, da posjetim dio mene, da posjetim ljude i grad i mjesto gdje je moja mladost je rasla i onu rijeku na kojoj sam se kupao, pokraj koje sada hodam i sjećam se svi osmijeha, kikota, lijepih djevojaka, dajaka, nasmijani lica, izlazaka i šetnje noćima. Da osjetim miris behara ili da osjetim pokraj one vrbe ispod kastela diveći se rijeci koja uvijek teče, a nikada da stane. Da joj se zahvalim za moje djetinjstvo i čuvanje i za sve one ljetne radosti i kupanja u njoj. Zar nije lijepo vidjeti i sresti te dobre ljude?
ili pojaviti im se na vrata iznenada nakon 20 godina kao duh i zagrliti ih sa ljubavlju, sa sjetom, sa suzama u očima. Dok ih grliš, pokušavaš suze sakriti, ali one same idu. Dok kroz glavu prolazi i oni dani, i ona prošlost, i onaj strah, i ona zahvalnost, i onaj smijeh. I onda, kada ništa imali nismo, zar nije toplina vidjeti staru ženu koja je prije 20 godina bila mlada, živahana, vrijedna, hrabra žena? Žena koja je slala krišom svog malenog sina da mi donese malo hrane, dok sam ja, skrivajući se u kolibu, na kraju sela čekao. A sada, poslije 20 godina, i ja i nju sretnem. A ona tako nekako se smanjila, izgleda sićušna, oronula. I niko ne zna koliko srce ta stara žena ima. Niko ne zna koliko je ta žena jaka, hrabra i ponosna. Niko ne zna da je ta žena jedan ljudski život spasila, da je dusta odvajala da bi meni dala. A i ne mora niko znati, ali znam ja. Gledajući u mene sa umornim očima u kojima lagano se gubi sjaj, pa pita drhtavim glasom: jesi ti to, sine? Dok u drugoj ruci drži dunju, valjda želi da mi da dunju, da mi pokloni, da se pohvali da je dunja ispred kuće narasla i da ima lijepi dunja koje joj krase ormar u kući. Valjda je komšija rekla da sam se vratio, pojavio, izrastao i čovjek i otac postao. Nakon 20 godina, zamisli. Pa kako ti ne bi srce puklo? Kako čovjek da ne zaplače ili ne zagrli takvu sićušnu, krhku i slabašnu staricu sa dušom planine? Šta ja tu mogu da ponudim, a da se toj starici sa tim zahvali? Nemam šta da ponudim. Jednostavno nemam. Nema tih novaca niti riječi sa kojima se mogu da joj se zahvalim. Ali zato mogu da zagrlim i da je kažem dok je grlim nježno kao majku svoju: da, jeste, ja sam sin tvoj. Tu sam, došao sam da te vidim. To je tako emotivno, a i bolno, da mogu osjetiti miris svoje majke toj starici. Da osjetim ljubav bezgraničnu, ljubav koju ja ne mogu da objasnim. Ljubav u koju se miješa i tuga, i bol, i sreća, i suza. Da zagrlim to sićušno tijelo koje nema više snage, niti one živahnosti, ali ima pamćenje i ljubav, baš onu ljubav kao i prije 20 godina. Ljubav u kojoj odrasli čovjek sad u duši plače, a ona to ne zna, ne vidi. Suvišno je stara i slabašna da primijeti. Srce mi se cijepa na komade, dok je grlim i mislim u sebi: Bože dragi, pa što ovakve ljude ne ostaviš vječno da budu mladi? Oni to zaslužuju. Oni su to dobro, bogatstvo, ljubav, majka i očinstvo. Oni su ta svetinja. Oni su ikona i safikada. Oni su mjesto na kojem se treba moliti za ljubav, za pravednost, za ljudskost. Isto koji na safikadi što se svijeće pale za ljubav. Ta stara baka koja je obučena tako nekako jednostavno, što bi narod rekao oskudno. Ali starica koja je toliko bogata da i moje odijelo i moja kravata izgledaju nekako otrcano i jedno u usporedbi na tu veličinu duše moje mile. Tako nježno, šičušno i krhko lice i biće kojem je strah zagrliti jako, bojeći se da se ne polomi, ne raspe ili nestane. A ja to ne želim. Ja želim samo da joj iskažem koliko ja njenu ljudskost volim, koliko mi ona znači, da mogu ja bi joj stavio u srce svoje zauvijek i tako sa njom išao i hvalio se narodu, pokazivajući srce svoje i bogatstvo koje se nalazi u srcu mom. To je ona zaslužila. Zaslužila je da mi uvijek one riječi njene: došla sam samo da te vidim, dok mi
svojim starom rukom po licu prelazi i govori kako sam lijep i kako sam izrastao u lijepog čovjeka. Da mi je onaj njen krivudavi hod od starosti, dok je odlazila, ostane u sjećanju i ono pogrbljeno tijelo, onaj drtaj ruke i ona marama. One riječi u umornom glasu i onaj njen blagi pogled, dok me gledala nekako ponosno sa ljubavlju kao dijete svoje. Veliko je to, snaga je to, poruka je to. Ma koliko god ta starica izgledala sićušna i mala i nekako slaba, ona je ipak pokazala svoju veličinu, majčinstvo i ljubav. Starica koja je smogla snage da ustane s postelje da dođe da me vidi. Starica koja je ikona ljudskosti i požrtvovanosti. Svetinja mog vremena. Možda je sljedeći put neću više vidjeti, ali zasigurno je ta starica i žena i majka i heroina ostavila za cijeli moj život trag dobrote, ljudskosti i hrabrosti. I zato ću uvijek pisati o dobrim ljudima, o njihovim djelima i njihovoj snazi, jer oni to zaslužuju. Oni su mene zadužili, a oni su ti od kojih treba čovjek da uči kako treba biti čovjek. Zato hvala vam, dobri ljudi. Hvala vam od srca svim dobrim ljudima čitavog ovog svijeta. Nikada vas niko ne smije i ne treba da zaboravi. Isto ovako kao što i ja nikad vas zaboraviti neću. Posvećeno svim dobrim ljudima, svim ljudima koji pomagaše drugim ljudima u teškim vremenima, svim ljudima koji bijahu ljudi i onda, i sada, i zauvijek. Pozdrav svim dobrim ljudima.